Dobar dan i dobrodošli na sat hrvatskog jezika u prvom razredu. Danas se započinjemo baviti temom putovanja. Vjerujem da vas je privukao neobično zapisan naslov današnje video lekcije Put. On razotkriva željene odgojno-obrazovne ishode aktivnosti, a oni su da razlikujete jednoznačnost od višeznačnosti na primjerima, možete objasniti uzroke i posljedice višeznačnosti, te tumačiti sinonimiju i homonimiju u zadanom kontekstu. Željela bih vas i potaknuti na stvaralačko izražavanje tekstom. Za rad potrebne su vam i danas bilježnica i olovka te računalo s pristupom internetu. Ako je sve spremno, mogli bismo započeti s današnjom lekcijom. Promotrimo fotografiju. Što je na njoj prikazano? Promislite kako ju možemo povezati s naslovom video lekcije. Postavit ću vam nekoliko početnih pitanja. Što znači riječ put i put? Zašto su to dvije različite riječi? Koje vrste riječi pripadaju? Jesu li promjenljive? Jesu li istoznačne? Pogledajte još jednom fotografiju. Smislite rečenice u kojoj ćete uvrstiti riječ put u različitim značenjima. Na osnovi zamišljenog konteksta odredite značenje i vrstu riječi te uočite u kojim je oblicima ta riječ, je li se ona mijenjala i je li to uvijek jedna te ista riječ ili su to možda različite riječi. Jednako tako, zanima me možemo li ili možete li koju od tih riječi zamijeniti riječima k i prema, ili riječju putovanje, ili riječju ten, ili pak riječju puta. Zaustavite sad video lekciju i smislite rečenice u kojima ćete riječ put zamijeniti predloženim riječima. Nakon što napišete primjere, usporedite ove svoje primjere s primjerima koje sam ja smislila. Tri puta sam brojila automobile na fotografiji. Put do ceste iscrtan je bijelom bojem. Kamione noćas skreću na put. Automobil je krenuo put kuće. Tko zna kakva je put čovjeka snimljena s visine. Tri puta brojila sam automobile na fotografiji, kamioni noćas skreću na putovanje, automobilom je krenuo prema kući i tko zna kakav je ten čovjeka snimljena s visine. Kao što vidite, samo u jednom primjeru nismo mogli zamijeniti riječ put s predloženim riječima. Pogledajte još jednu fotografiju. Inspirirajte se i napišite jednu rečenicu u kojoj ćete riječ put upotrijebiti s tri različita značenja. Usporedite svoj primjer s ovim primjerom. Uskim, kamenitim putom planinar se kreće zacrtanim planinarskim putem antiput. Nakon što smo promišljali o početnim pitanjima, zavirimo sad u školski rječnik hrvatskog jezika koji nam je dostupan putem sljedeće poveznice. Prvi zapis na koji nailazimo, zapis je s dugosilaznim naglaskom put. To je imenica muškoga roda i deklinira se puta, putom, putovi, putova. A znači najprije dug uzak dio tla kojim se prolazi, zatim odlazak iz mjesta u mjesto s određenom svrhom, odnosno kretanje različitim prijevoznim sredstvima izvan mjesta stalnog boravka, prostor po kojemu se ili kojim se odvija kretanje i javni promet, te u prenesenom značenju smjer kretanje ili proces stjecanja čega. Dakle, ova imenica ima čak četiri različita značenja. Osim te imenice, s istim je izrazom i dugosilasnim naglaskom zabilježena još jedna imenica. To je imenica ženskog roda i različito se deklinira. Ona ima genitiv puti i ostale oblike padežne koji su zapisani na zaslonu, a označava boju kože. Njezin je sinonim riječ ten.
Uz ove dvije riječi s tugosilaznim naglaskom u riječniku nailazimo i na dvije riječi zapisane kratkosilaznim naglaskom. Prva od njih označava ponavljanje kakve radnje ili događaja i upotrebljava se uz redne brojeve te priloge i pridjeve koje označuju kakvo redanje. Po vrsti riječi to je čestica. A četvrti zapis odnosi se na prijedlog uz genitiv, koji u poetičnom značenju označuje da je tko ili što usmjereno kako cilju i sinonimi su mu k i prema. Stoga, kao što vidite, odgovore na postavljena pitanja možemo pronaći u ovim riječničkim zapisima. Naime, značenje riječi u kontekstu je samo jedno. Dakle, mi smo, kad ste prvi put vidjeli naslov lekcije, sigurno ste pomislili na neko od značenja koje smo sad naveli, a ne na sva ova značenja. Ono što bih vas još željela pitati i potaknuti vas na promišljenje je kako uopće riječ širi svoje značenje i zašto ona širi opseg svoga značenja, zašto mi ne smišljamo nove riječi umjesto da već postojeće riječi dodajemo drugo ili treće značenje. I može li neka riječ promijeniti svoju pripadnost kategoriji vrsta riječi, a da ne promijeni svoj izraz? To su sve neka pitanja na koja daje odgovor lingvistika, a na dio njih odgovorit ćemo i tijekom današnje lekcije. Vjerojatno ste se tijekom godine već upoznali s pojmovima leksem, leksikologija, leksikografija, odnosno riječnikom. Ovdje ćemo ponoviti samo ono što nam je važno za današnju lekciju. Leksem je, kao što znate, riječ u sveukupnosti svih svojih značenja i izraza. Riječ može imati jedno ili više značenja, to smo već vidjeli danas. A jednoznačnost prethodi višeznačnosti, što je i logično. Višeznačnost nastaje prijenosom značenja po sličnosti ili asocijacijama, odnosno metaforom ili metonimijem. Vidjet ćemo kako to funkcionira na odabranom primjeru. Vidjeli smo da u riječničkom zapisu imamo četiri natuknice istoga izraza s različitim naglascima. I to su dakle četiri različite riječi ili leksema. Dvije od njih su promjenljive, imenice, jedna je muškog, a druga ženskog roda, a dvije su nepromjenljive, jedna je prijedlog, a druga je čestica. Jednako tako uočili smo da su tri leksema zapisana samo s jednim značenjem, da su oni jednoznačni, a da je jedan imao čak četiri značenja, odnosno da je on višeznačan. Višeznačnost je u ovom primjeru nastala načelom asocijacije, odnosno povezalo se prema stvarnim odnosima uski uzani put sa kretanjem po njemu, sa nekakvim prolazima, pa sve do vrlo apstraktnih značenja, kao što je stjecanje čega. Ovdje smo već spomenuli da postoje različita značenja leksema. Dijelimo ih na osnovna i izvedena značenja. Osnovno je značenje prvo navedeno u riječniku. U našem primjeru leksema put koji ima četiri značenja, dakle to bi bio onaj uzak prolaz, odnosno fizički put. Osim toga, razlikujemo i neutralna ili denotativna i obilježena ili konotativna značenja. Uz leksem put koji se upotrebljava uz genitiv imenica, napisano je da je to značenje poetično. To znači da je ono i obilježeno ili konotativno. Pokazat ću vam sad jedan primjer i pokušajte samostalno u njemu odrediti vrstu značenja. Je li ono osnovno ili izvedeno, neutralno ili obilježeno. A mi ćemo se sad pozabaviti jednim jezičnim savjetom. Vjerujem da ste u novinama i u različitim tiskovima vidjeli da se imenica put zabilježuje u instrumentalu na dva načina, putom i putem, i zapitali se gornje pitanje. Želite li doznati što je bolje i ima li bolje, pročitajte jezični savjet Sande Ham objavljen u Glasu Slavonije
25. srpnja 2012. Do njega možete stići sljedećom poveznicom. A mi nastavljamo s leksičko-semantičkim odnosima među leksemima, jer smo spominjali da neki leksemi imaju svoje sinonime i homonime. Sinonimija ili sinonimi istoznačni su riječi, odnosno sinonimija je istoznačnost. To znači da jedan leksem ima različiti izraz od drugog leksema, da oba leksema pripadaju istoj vrsti riječi, ali imaju isto značenje. Dok je homonimija suprotni leksičko-semantički odnos. To znači da leksemi imaju različito značenje, ali isti izraz i mogu i ne moraju pripadati istoj vrsti riječi. Pogledajmo sad primjere. Put i ten. Put i put. Sinonime možemo podijeliti na potpune ili apsolutne koje su zamjenjive u svim kontekstima. Naši primjeri to su jednoznačnica put i ten i gramatički homonimi putom i putem. Te djelomični zamjenjivi samo u nekim kontekstima koji se podudaraju u jednom od više značenja. Pa tako se leksemi put i putovanje podudaraju samo u jednom značenju. Homonimi. Odabrani primjeri odlični su i za učenje o homonimi kao leksičko-semantičkom odnosu, pa tako možemo uočiti da smo imali leksičke homonime put i put, koje se podudaraju u svojim jedinim oblicima, te djelomične homonime, koji se dijele na istopisnice ili homografe, i istozvučnice ili homofone. To je bio jedini primjer koji nismo imali u našim leksemima put, ali iz leksema put može se izvesti i prezime putnik, odnosno opća imenica one koji se kreće na nekim putem, putnik. Jednako tako postoje i oblični ili gramatički homonimi, kao što je imenica put u muškom i ženskom rodu nominativu jednine. Homonimi nastaju na četiri različita načina, no o tome nećemo danas više govoriti. Želite li više o tome doznati, potražite enciklopedijsku natuknicu homonimija na enciklopediji HR ili pak pročitajte što o tome piše u vašem udžbeniku. Vjerujem da smo sad odgovorili na većinu postavljenih pitanja, ostalo nam je jedino odgovoriti na pitanje može li riječ promijeniti vrstu riječi, a da ne promijeni svoj izraz. Time se više bavi dio znanosti o jeziku koji se zove tvorba riječi, ali s obzirom da sam postavila pitanje, željela bih na njega i odgovoriti. Taj se tvorbeni način naziva preobrazba ili konverzija. A naš primjer imenice put u instrumentalu možemo povezati s dvije nove riječi koje su iz nje nastale preobrazbom. To je prijedlog, upotrebljavan često u razgovornom stilu. Kao što sam ja danas namjerno ovdje rekla, možete stići putem poveznice. A druga je prilog, putem, koji se koristi za vrijeme kretanja prema cilju. I ima sinonim u riječi usput. Ovim smo došli do kraja današnje video lekcije. Svoje razumijevanje sadržaja o kojima smo razgovarali možete provjeriti rješavajući kviz do kojeg možete stići sljedećom poveznicom, put provjere. A želite li još dublje istražiti homonimiju i sinonimiju i polisemiju? Pozivam vas da otvorite i drugi dostupan rječnik u mrežnom okružju na hrvatskom jezičnom portalu i usporedite rječničke natuknice s izrazom put u dvama dvostupnim rječnicima. Rezultat svoje usporedbe prikažite umnom mapom ili Venovim dijagramom. Naravno, ako to bude uspješno, možete se dogovoriti sa svojim nastavnicima da to pogledaju u virtualnoj učionici i da dalje o tomu raspravljate.
Volite li se li više izražavati stvaralački? Zamislila sam i jedan stvaralački zadatak. Napišite tekst u stihovima ili prozi u kojem ćete upotrijebiti sva četiri leksema put. Pokušajte višeznačnicu put upotrijebiti u više njezinih značenja, ako ne u sva četiri. Tekst može biti šaljiv, ozbiljen ili čak fantastičan, a treba odgovoriti na pet ključnih pripovjednih pitanja. Tko, što, gdje, kad i kako. Želim vam zabavno pisanje, puno dobrih ideja i do sljedeće video lekcije. Lijepo vas pozdravljam!